Dakle, danas i sutra odlučujuća ročište, hvala, ispričavam se. To vjerojatno znate, na kojoj se odlučuje o žalbi Juliana Assangea o izručenju SAD-u. Kao predstavnica novinarske organizacije i novinarskih organizacija moram reći da je zapravo ideja ove globalne kampanje da upozorimo da je napad i izručenje Assangea poruka svim novinarima, poruka javnosti, poruka građanima, poruka slobodi govora i slobodi našeg rada. Zbog toga smo se udružili, zbog toga smo odlučili u svim zemljama organizirati ovakve male akcije s kojima želimo poslati poruku podrške, protiviti se izručenju. Pisali smo i institucijama. Tijekom proteklih mjeseci novinarski sindikati i udruženja su primili u članstvo Juliana Assangea. Jednostavno smatram da svi zajedno moramo spriječiti odluke britanskih vlasti da se Assange izruči Americi. Nije ovo proces koji se tiče samo jednog našeg kolege, inače počasnog člana Hrvatskog novinarskog društva. Ovo je politički progon od kojeg će ovisiti i sudbina novinarstva kao profesije. Zato smo se ovdje okupili kako bismo poručili ono jedino moguće. Oslobodite Juliana Assangea, oslobodite ga odmah, ne samo zato što je to humano i pravedno, već zato što smo svi mi Juliana Assangea. Njegov progon zlokobna je poruka svima nama, kako završavaju oni koji ne žele biti sluge vlasti, oni koji ne prezaju objelodaniti mračne državne tajne, postajući tako mete tajne države. Što je to zgriješio? Koji je to zločin počinio Julian Assange? Objavio je istinu o kriminalu, o ratnim zločinima, koje su moćnici pokušali sakriti od javnosti, poput masakra civila, svirepih mučenja, atentata, državnih udara, pogubljenja. Razotkrio je mračnu stranu Bijele kuće, koju američki imperij želi izbrisati iz povijesti, tako što će kao primjer svim novinarima svijeta osuditi Assangea na 175 godina zatvora, koliko mu prijeti bude li izručen po zakonu o špijunaži iz 1917. godine.